I ovo što sada rade, ovo odugovlačenje, ovo je nekulturno. Ovo je ispod svake razine. Građani imaju pravo na vlast koja može ispunjavati svoje obveze. I zato očekujem, ne, inzistiram da Vlada Republike Hrvatske već ovaj tjedan, hoće li Vlada biti u četvrtak, ako bude u četvrtak, na njoj raspiše izbore. Jer ovo što rade je potpuno neprimjereno.